da, da bi mogli biti prisutni na ovom današnjem sastanku organizacijskog odbora. Vjerujem da nam je cilj jedinstven, a to je moguće svečanije, odgovornije obilježiti dan pobjede, dan domovinske zahvalnosti, dan hrvatskih braniteljima u okviru toga, okolnosti u kojima živimo i radimo. Tako da želim se zahvaliti svim članovima organizacijskog odbora na onome što ste do sad napravili, da je gore kod nas na nedjelji, da se ovdje te vode ne pravi, ne. Da dođemo do 5.8. to obilježimo isto tako, zahvaljujem se svim predstavnicima, predsjednicima, udruga, hrvatskim braniteljima koji su danas ovdje s nama. A ja vas isto tako molim da i da se, ako je moguće, to prenese i onima koji nisu ovdje i da možete računati da ovaj organizacijski odbor je ovdje, kako bi smo aktivnosti proveli što je kvalitetnije i bolje. Ako nemo više nikoga za javljanje, ovo je tam hvala, želim vam ugodan ostatak dana i do sljedećeg vidjenja. Ne, može jedno, evo poštovani stožare, može jedno pitanje pod razno. Ne treba meni mikrofon. Poštovana gospodo, evo ako ja moram ovdje izraziti svoju ganutost ovom sinergijom, ovim zajedništvom, ovom prezentacijom i postavljam sebi i vama pitanje čemu smo mi ovdje danas pozvani. Sve je dogovoreno, sve je usaglašeno. Ako mi trebamo ovdje biti nekakve korisne budale, ja sam spreman na to. Evo treću godinu kako kolega Dragašević ostali smo bez odgovora, možda će nakon mog ovog ponovljenog pitanja neko odgovoriti. Ministarstvo hrvatskih branitelja određuje predstavnika ispred hrvatskih branitelja koji će se obratiti u Kninu. Nije to dugogodišnja praksa, to je tek praksa od 2012. godine uvedena. Ali ajmo, svjedoci smo mi mnogo čega, vidim sinkopa je mnoge uvatila. I evo, prošlu godinu je predstavnik stradalničke populacije obratio se u ime branitelja. Zašto ove godine i s kim je to usaglašeno nije predstavnik borbenih postrojbi? Ali ja iskreno moram reći, ja sam dvojio da li danas ovdje doći, da li nešto reći. Ali kako bi moja savjest bila čista pred Bogom i pred narodom, ja vam, dragi prijatelji, moram reći. I čestitati na ovome današnjem iskoraku koji se dogodio u Hrvatskom saboru, znam da nije tema, a nemamo puno prigoda, i direktno otvoreno vam kažem, ovo što radite, ovo je veleizdaja. Veleizdaja spram hrvatske države, a posebno hrvatskih branitelja. Mene, znam da nije tema, naglasio sam da nije tema, a mene je sram. Mene je sram. Mene je sram. Ja znam da vi srama nemate, a mene je iskreno sram. Poštovani potpredsjedniče, poštovani potpredsjedniče vlade i hrvatskih branitelja, ministre, možete li mi odgovoriti na pitanje s kim je usaglašen predstavnik hrvatskih branitelja ove godine, s kim je konzultiran? Ja sam jasno rekao da je to prijedlog ministarstva hrvatskih branitelja. Kako to sve ove godine, prije 3 godine smo hrvatski branitelji davali predstavnika, a u zadnje 3 godine... O hrvatskom branitelju, o zatočeniku... Da li je ministarstvo hrvatskih branitelja predstavlja sve branitelje, onda čemu mi ovdje... Pa čemu mi onda ovdje dolazimo da budemo korisne budale? Ja vas sve skupa pozdravljam, još jednom se ispričavam, ovo što radite je čin veleizdaje spram hrvatske države i hrvatskih branitelja. Svakome na savjest, domovini vjeran, za dom spreman živli. Ovo nije Sabor i na taj način se neću razgovarati o postoji ministarstva hrvatskih branitelja. Ko se želi baviti politikom, izvolite gospodo, bavite se politikom. Ministarstvo hrvatskih branitelja zastupa sve hrvatske branitelje, sve stradalnike Domovinskog rata. Odgovorno i odlučno predlažemo, donosimo i zakone i mjere i programe. Ovo danas nije nimalo korektno kad razgovaramo o programu, prijedlogu programa obilježavanja. Vrlo korektno su pozvane sve udruge. Ovdje su 44 udruge,
na poziv državnog tajnika da se konstruktivno izjasnite o prijedlogu programa. Nismo čuli niti jednu primjedbu. Prema tome ja vam se također zahvaljujem na dolasku. Hvala vam. A jeste dali odgovor na naše pitanje? Može. A čekaj, jeste dali odgovor na naše pitanje? Ilija. Reći ću vam svoj kolegi s kojim sam bio u istoj potrebi. A pustite demagogiju, pustite potrebu rad. Ne, ne, ne. Nemojte, govorimo o politici. Ko ovdje provodi politiku? Ne, ne, ne. Politika koja je jučer bila veleizdajnička, a danas je civilizacijski iskorak. Pa ljudi, imate li obraza? Pa ja vas pitam, ko ste vi? Ko ste vi? Oni ljudi koji ste jučer bili protiv ili ovi danas koji ste za? Ili možda neki treći koji ćete sutra nešto treće zastupati? Pa ja vas pitam, gledam u oči, koji ste vi? Koji ste vi ljudi? Aj, pa bravo, nećemo dozvoliti. Ilija, nisi ni fer, ni korektan. Važno da ste vi dosljedni, vjerodostojni, korektni. Važno da ste vi to. Slušaj, Špiro, slušaj me, Špiro, dobro. Ja ne postižem šou, nego ja vas pitam ko ste vi. Pitam vas ko ste vi. Hoćemo galendere imati opet dolu u Kninu? Hoćemo imati galendere, jel? Ja ne radim šovu, nego vi ste, vi šov radite. Ali gledajte se u obraz svako jutro.